Veliki pozdrav svima, Dollar Kost Average Tehnika, prvi puta da kasnimo u 16 tjedana, po glasu već vidite možda pretpostavljate o čemu se radi. A ako ste moji dragi članovi, moji redovni gledatelji, onda znate, jučer nije bilo videa, nije bilo streama, bio sam odsjećen doslovno, evo trenutno, ljekovi, čajevi, tablete, antibiotici, dolazimo k sebi, međutim, ono što se mora, mora se odraditi i idemo u 16. epizodu moje redovne rubrike, već 16 tjedana pogađate, dolar, kost, evrit, svaki tjedan kupujemo za 100 dolara, kriptovalute, sreća nas ide u posljednje vrijeme, nema bula, cijene nisu eksplodirale, voljeli bismo za ovu, <coughs> za ovu tehniku, pardon, da cijene još malo padaju, da budemo još barem 4-5 mjeseci u minusima prije neke eksplozije, prije bula, da nas nagradi. Međutim, vidjet ćemo da li ćemo biti te sreće, dokupljujemo redovito svaki tjedan. Sve ono što dokupljujemo, kupujemo preko mjenjašnice, Bybit, bit mjenjašnica u top 10 na svijetu. Ako nemate nalog na Bybit mjenjašnici, link za napraviti nalog na Bybit mjenjašnici čeka vas naravno dolje ispod u opisu ovog videa. Ako želite ispratiti ovu rubritku preko ove mjenjašnice, slobodno, bez ikakvih problema, sve vas čeka dolje. U ovom trenutku naše stanje je 1477 dolara, što znači da smo dolje <coughs> 123 dolara u minusu. Ja bih volio iskreno i da je veći minus da još više malo padaju cijene, ali tržište je nepredvidljivo, teško je išta tu prognozirati, teško je išta pogoditi, kratkoročno tako da u kojem god pravcu da bude, mi ćemo biti spremni, bit ćemo disciplinirani i redovito ćemo kupovati svaki tjedan, jel? Trenutno imamo najviše Bitcoina, onda ide Phantom, XLM, Algo, Adamatic, ETH, ICP, XRP, Link, EGLD i dolje vi ga ne vidite, uh, APE, ARB i zadnje HBR. Od srca puno će mi značiti vaša podrška u ovoj rubrici. Dajte jedan like naravno i u komentar dolje napišite vaše tri omiljene kriptovalute koje vi redovito kupujete naravno ako ste u Dolar Kost Evriš technici. Tako da slobodno napišite mi dolje neki vaš izbor. Puno će mi značiti. Uvijek bacim oko, uvijek pogledam da vidim što to moj community kupuje, što to moja zajednica kupuje gdje to moji ljudi investiraju. Tako da slobodno koga zanima i naravno ako koga zanima najjeftiniji kriptonavčanik trenutno na tržištu koji postoji, Tangen Wallet, ako vas zanima 10% popusta, imate kod kripto teme i taj link vam se isto nalazi u opisu. Imate pakiranje sa dva, pakiranje sa tri, dođe vam direktno na adresu, tako da eto koga zanima, linkovi su ispod. Ovo je drugi video danas, večeras u 9 sati imamo live stream za članove kanala, tako da ako ste član kanala, obrađujemo samo naše teme. Međutim, mi se sada idemo baciti na kupovinu, idemo se baciti na shopping da vidimo, naravno odmah prva kupovina biti će Bitcoin, da se lažemo, sve znate, 20 dolara u Bitcoin, znači Bitcoin uvijek ispoštujem s tih 20%, i onda lagano idemo dalje. Međutim, moja druga kupovina biti će jako zanimljiva, zato jer ću danas staviti čak 30 dolara, 30 dolara u Fantom, ispratili smo ovaj tjedan neke vijesti iz Fantoma, ispratili smo neke njihove velike planove, ispoštovali smo to što ovi iz Fantoma jednostavno ne daju neka velika obećanja u posljednje vrijeme, nego samo rade, rade i rade, i ja nekako vjerujem nije financijski savjet nije kripto savjet kao ništa u ovom videu kao ništa na ovom kanalu to je samo moje vlastito mišljenje ja osobno vjerujem da će taj trud biti nagrađen. Kad kažem nagrađen, moja očekivanja nisu puta 10, puta 20, puta 50 i tako dalje. Sa ove cijene od 0.32 sada da Phantom odradi puta 3, to će za mene već biti science fiction i bit ću prezadovoljan da napravi puta 3. Dalje sve može biti samo bonus. To su nekad čisto moja očekivanja. Ja ću danas u Phantom staviti 30 dolara. Laganih 30 dolara u kost. Order mi je prošao i već sam potrošio 50% budžeta. 50% budžeta, moja treća kupovina danas će biti Cardano, ADA 0,36, isto kao kod Fantoma neka moja očekivanja ako se dogode kad se dogode <coughs> u nekoj bliskoj budućnosti, dalje i kad god ako mi Cardano napravi ovdje puta tri, ja ću biti više, više nego zadovoljan u ovoj rubrici bez ikakve lažne skromnosti. Danas stavljam 10 dolara u kardano. Order mi je prošao, mnogi me pitaju koji će to kineski projekti eksplodirati. Sad svi očekuju za prvi šestoga, neće to ići stepenasto, nego kao liftom, ovako će tržište ići gore, li Svi kažu. Međutim, Neko moje mišljenje je da se treba ipak malo opustiti, treba malo raditi dublje analize, dublja istraživanja, neće baš sve to tako ići kao na Space shuttle i nekako ja neću birati neke kineske mimove, kineske šitare i tako dalje. Uvijek mislim Hong Kong kad se okrene prema kriptu sada da će uvijek, da će fokus biti na Bitcoinu naravno, a onda sa strane nešto što bude ako bude kad bude i tako dalje. Međutim, ja stavljam sljedeći moj izbor biti će Chainlink, znači projekt Link, čisto da znate. Chain link, na chain link stavljamo laganih 10, 10 dolara, buy link, buy. Da vidimo samo koliko će orderu trebati da prođe. Ako ovaj ne prođe, odmah ga skidamo. Ovaj nije prošao, odmah stavljamo sljedeći. Odmah stavljamo sljedeći, neću se puno ovdje misliti. Buy link, evo ga, ovaj mi je prošao. Idemo dalje odmah na sljedeću. Idemo dalje odmah na sljedeću kupovinu. I crp će biti moja sljedeća kupovina, znate da neko vrijeme investiram i u ovaj projekt i ovdje isto moje očekivanje puta, dva puta, tri ako napravi bit će sve super, stavljam danas 5 dolara na njega, 5 dolara na njega, ako ste u ovom dijelu videa još uvijek živi tu ste svakako poziv od srca, dajte like za ovu rubriku i svakako poziv od srca u komentar napišite vaše omiljene tri kriptovalute koje vi kupujete, a ja idem na sljedeću i to će biti eth iliti ga ethereum. Ethereum će ovaj puta biti jedna lagana kupovina, stavljam 5 dolara na Ethereum, buy Ethereum, buy. Order mi je prošao i isti tren, isti tren se bacamo na sljedeću, na sljedeću XLM, XLM će biti moja sljedeća kupovina. Isto ćemo staviti petaka, 5 dolara, XLM, buy XLM. Ja mislim, moje osobno mišljenje nije financijski savjet, nije kripto savjet koliko god XRP jednog dana napravi, mislim da će XLM raditi duplo od toga. Ali to je moje osobno mišljenje. To je moje osobno mišljenje. Znači, ako XRP ode puta 3, ja vjerujem da će ovaj ići puta 6. Koliko god XRP napravi, ja mislim da će XLM ići duplo. Ali to je moje osobno mišljenje. Idemo dalje. Šta nam je još ostalo? Idemo dalje, idemo na Algorand. Idemo na Algorand. Šta imamo od Algoranda? Algorand, Algorand. Zašto meni piše da mi je 15 dolara još ostalo? Da li mi neki order nije prošao možda? Nemam pojma. Moguće da sam napravio neku grešku. 30, 40, 50, 60, 70... 50, 60, 70, 80, 90. A, nije, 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 sve u redu. Stavljamo, stavljamo, znači, Algoranda, stavljamo 5 dolara na Algorand. 5 dolara na Algorand. Buy, Algo, buy. Algorand mi je order prošao. Ostalo nam je još 10 dolara. Ostalo nam je još 10 dolara i sad ću napraviti jednu ludost. Ludost od srca ću napraviti ludost. A ono, posoliću na Bitcoin još. Stavit ćemo na Bitcoin još 10 dolara kad je bal, neke je bal. I evo da ispoštujemo danas Bitcoin malo jače. Buy Bitcoin, buy Bitcoin. Order mi je prošao. Idemo baciti oko sada na stanje. Znači, spot. Evo nas tu. <kuh> Bitcoin, Phantom, XLM, Algo i tako dalje, nisam dodavao nekakve nove, nešto smo sitno dokupili, u ovom trenutku 1477 dolara, znači 123 dolara je naše stanje prema dolje i da Bog da sljedeći petak bilo još niže, da možemo obaviti još povoljnije shoppinge, jer ipak je ovo, šopinge ipak je ovo rubrika u koju vjerujemo na long Pred sam kraj, ako niste, dajte like, dolje napišite tri vaše umiljene kriptovalute, 10% popusta uz kripto teme na najjeftiniji, najjeftiniji na tržištu kripto -novčani. to vam je sve u opisu ovog videa i naravno ako želite napraviti account na Bybitu i taj link vas čeka ispod, ja vas srdačno pozdravljam.